pokretač svijeta. Ljubiti i biti ljubljen. Ljubav je kad si s ljudima i radiš nešto dobro. Ljubav je najljepši osjećaj na svijetu kad koračaš kroz život sa smiješkom i dijeliš ga sa svima drugima. Ljubav je besplatna. Ljubav je za mene najvažnija stvar na svijetu. Ljubav je darovanje. Ljubav je kad voliš neke. Ljubav je činiti dobro. Brak 52 godine. Ljubav je sreća. Ljubav je pustiti svakoga da voli na svoj način. Podijelit ćemo oko 2000 ruža, ali zapravo bitnija je poruka koju i ovom prilikom želimo nekako poslati svim našim sugrađanima, a to je da se danas na Valentinovo, na dan zaljubljenih, sjete ne samo onih s kojima su možda u nekakvoj romantičnoj ljubavi, nego i svih onih koji vole na mnoge druge načine. Da se sjetimo i svojih roditelja, i svojih susjeda, i svojih baka, djedova, svojih teta i da danas pokušamo napraviti nešto lijepo za njih. Da ih nazovemo, da ih pitamo kako su i da ih pitamo treba li im nešto pomoći. I to je ljubav. Ljubav je nešto najljepše na svijetu što može svaka osoba pružiti drugoj osobi. To ne znači samo svom partneru, nego naravno može pružiti ljubav svom prijatelju, može pružiti svom susjedu, svom kolegi na poslu, svom kolegi ili kolegici u stranci, svakom djetetu, dakle od one najstarije do one najmlađe populacije među ljudima. Ono što krasi našu stranku, a posebno Forum žena, to je upravo ta sinergija poštovanja, solidarnosti i ljubavi koja traje i traje. Nacrtaj brod i vjetar, more pretači ljubav i neka traje. Ljubav je stranka rada i solidarnosti.